znam da li ću moći streamati na trovo čak, sedmi mjesec, nisam siguran. E, što se tiče... E, aj sad bez jebancije da vam nešto kažem, klipujte ovo. Onaj... Znam da vas mnogo pita šta je sa YouTube-om, kad ću početi streamati na YouTube-u i tako to. Aktivno ću krenuti kad se preselim u novi studio. Ovdje moram da odradim sate, moram da radim. Sedmi mjesec sam skroz zauzet, ne znam da li ću moći streamati na trovo čak. Sedmi mjesec, nisam siguran, ali onaj... Mislim da ću u sedmi mjesec ću čak ostaviti jedno 15-20 dana, ću možda odmarati od streamova. Da znate, i kad se smjestim u novi studio, pržit će streamovi, jedan dan YouTube, drugi dan trovo, pa onda YouTube, pa trovo, YouTube, trovo i tako svaki dan. Tako da, nemojte mi zamjeriti ništa, ljubi vas brat. Braćala hoće da izgradi, jebi ga, nešto gaming vam tamo, neki naš laganice. Hoću da to sredim sve kako Bog zapovijeda i onda da možemo biti spremni za novu sezonu Vanimi streaminga, to je sezona 3. Onaj... To je to, jebik, nemam šta više drugo reći, onaj. Za sad ovdje, jebi ga, znate kakva je ovdje situacija i sve, ovdje se moraju pravdati sat i ovdje moram još ovaj mjesec moram odrasiti, mislim da ću odmarati mjesec. Vidjet ću, ali hvala Bogu, trovo je sad napravio je, mislim da će biti, ne znam, od sedmog mjeseca da mogu sebi godišnji odmor uzeti, tipa da svoj rank pomjerim za... Osmi mjesec, za august i tako to, naprimjer, ono, ne moram ništa raz sedmi mjesec, tako da i to će mi dobro doći taman, da iskoristim tu karticu, taj godišnji, da pomjerim za osmi mjesec, tako da u sedmom mjesecu nemojte puno ništa očekivati od mene ni na YouTube i na trovo, sve ću vam reći kako šta, jer jebi ga, trebam se smjestiti u novo sve, samo da znate jebi ga, i onda ćemo pržiti streaming bolje nego ikad, bolje nego ikad. Jer da vam iskreno kažem, smorlo me više ovdje, jebao matir. Eto, to je to što se tiče svega. Kad će biti studio otprilike? Ne znam, brate, ništa. Neću ništa da govorim, zato što ne znam ni ja, ni šta, ni kako, ni... Uglavnom, jedva čekam da se smjestim, pa da streamamo nenormalno, znači, da nenormalno streamam. Tamo sam ja konto uzeti 5-10 dana odmora da odem negdje na more, da se saberem. Dok se sve to napravi, vamo tamo, i onda možemo lagano, polako, fino streamati, znači kako Bog zapovijeda. Eto, to je to što sam htio reći, da me ne pitate više, klipajte ovo, uploadujte, da me ne pitaju po 100.000 puta, a niko me ne pita nikad, svima lijepo na trovu. Onaj, tako da izaće, bit će na YouTube dosta klipova o tome, bit će svega, znači pripremam vam svega ljudi. Znači kao što sam prošle godine radio, kao što sam prošle godine u šestom mjesecu sam čita mjesec, 30 dana sam odmaro. Tako ću i ovaj mjesec, mislim tako ću sigurno i sedmi mjesec, ne vjerujem da ću full 30 dana odmarati. Potrudit se koliko toliko da streamam, ako ne mognem streamat nikako, ja ću vam javiti da znate, sve da znate kakva je situacija, stanje, ali, ako Bog da kad sve prođe dobro, ima da streamovi šište, ja vam obećavam. Vi dobro mene znate kakav sam ja, kad nešto kažem, što se tiče streamanja, znači, tad ću dobiti još veću motivaciju, tako da ne skidajte se. Ništa, hvala što ste gledali ovaj video zapis koji su uploadovali ovi kreteni kliperi. I to je to, lajkujte.